Actually, you know, I'm gonna put down this because I'm nervous and I'm fidgeting. Hrvatski zavod za zapošljavanje, područna služba Dubrovnik, zajedno sa svojim partnerima, regionalnom razvojnom agencijom Duneom, sveučilištem u Dubrovniku i Dubrovačkim centrom za poduzetništvo, nositelj projekta Razvoj pripravničkog programa kroz lokalno partnerstvo u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Promjen je namijenjen mladim, visoko obrazovanim, nezaposlenim osobama. Jedna od aktivnosti projekta je radionica kako se predstaviti poslodavcu koji provodi Hrvatski zavod za zapošljavanje. Životopis se piše u obliku tabličnog prikaza u kratkim natuknicama i mora sadržavati neke osnovne kategorije podataka. To su osobni podaci, vaše obrazovanje, vaša dosadašnja radna iskustva, dodatne vještine koje imate i eventualne preporuke bivših poslodavaca. Prije odlaska na intervju sa poslodavcem, raspitajte se o tvrtki i o radnom mjestu za koje se natječete. Dođite spremni i sa sobom ponesite svu potrebnu dokumentaciju. Ponašajte se prirodno, smješkajte se, rukujte se i predstavite se nakon što uđete unutra. Okrenite se prema osobi koja vas intervjuira. Nemojte previše gestikulirati rukama. Pazite da odgovarate na sva pitanja koja su vam postavljena. Bitno je i da pazite što ste odjenuli za taj intervju. Treba se odjenuti prikladno i formalno. Svakako se pripremite na moguća pitanja koja vam se mogu postaviti na intervju. Ukoliko vam treba informacije ili pomoć u pripremi za intervju, možete se obratiti Hrvatskom zavodu za zapošljavanje koji na tu temu organizira radionice.